Znate li da vi kao vozač nemate pravo na naknadu štete za tjelesne ozljede ukoliko ste krivi za prometnu nezgodu? AO Plus je proizvod kojim se osigurava vozač upravo u slučaju neimovinske štete nastale njegovom krivnjom. Ugovaranje ovog proizvoda moguće je za sve vrste vozila. Prodajom vozila prava se prenose na novog vlasnika. Zaštitite se na vrijeme i budite bez brige.